Dobro, evo, do drugih 90 minuta, finale, svi znamo što to znači. Naš cilj od samog početka je podignuti taj trofej. Igramo doma pred punim tribinama, pred našim navijačima. I ja sam stvarno uvjeren da ćemo na kraju mi biti ti koji ćemo stati. Što se tiče same momčadi, vjerujem, mi smo dobro izanalizirali prvu utakmicu, da možemo biti bolji nego u Sarajevu, jer ima još prostora, tako da bi s te strane možete očekivati momčad stvarno na visokom nivou sutra. Momčad nam se vraća Wagner, Čorić, s druge strane nemamo Menala i Marinu. Otprilike ono što ste i očekivali u prvoj utakmici, na neki način raspad ste i predvidjeli kako će se dogoditi, to je se i obistilo. Evo, kako Sarajevo sutra očekujete s obzirom da kad i vi oni znate kakav je rezultat prve utakmice, Sarajevo je imao u subotu jednu tešku utakmicu sa Zrinskim, gdje je već većina igrača koji će i sutra igrati igrala, a s druge strane vi ste prvu momčad odmarali, dakle kako očekujete sutra utakmicu i kako prije svega Sarajevo očekujete? Pa dobro, s obzirom da su u rezultatskom nekakvom minusu s prve utakmice sigurno da očekujemo Sarajevo otvorenije. To što su igrali u subotu apsolutno ništa ne znači, to je finalna utakmica. I nema toga igrača i trenera koji ne može izvući maksimum iz sebe za takvu takvim utakmicom. Ja sam više fokusiran na sebe, na svoj momčad. Nepoznanih za velikih tu nema. Ja ipak smatram, pogotovo na Tecari, da smo do sada u kupu bili dosta uvjerljivi. Tako da što je sličnu utakmicu možda s naše strane, ali što se tiče samog posjeda još uvjetljiviju i još kvalitetniju. Možda li ova eufora koja se stvorila bitno da dosjekli mač, ali ipak mislite da imate dovoljno iskustvo igrača? Pa gledajte, ali meni je drago da je euforija tu, da se grad probudio. To su prije svega zasluženi igrači, što se tiče samog kupa. Naš put do finala je bio trnovit. Igrali smo protiv najtežih mogućih protivnika. Sutra je njihov dan. Znači, i u utakmici u Sarajevu sam rekao bez straha, emocije maksimalno u stranu i fokus na izvedu. Ja sam vjerujem da će ih za sutrašnji dan kvalitetno pripremiti, tako da s te strane ne bi trebalo problema. Evo, pošto je trener rekao da očekuje, što je razumljivo, otvorenije Sarajeva nego u toj prvoj utakmici, znači u tom malo možda zatvoreniji široki, ili će se ipak krenuti sa dvojcem Wagner, Čabraja, Šterenina? Pa gledajte, bez obzira ko krenio sutra za nas, mi sigurno nećemo i nemamo intenciju da se brani, da igramo zatvoreniji. Znači, naš sport je pritiska maksimalno protivnika, bilo to u visokom presingu, u srednjoj zoni, u niskom zoni, mi jednostavno želimo dominirati utakmicu. Naravno da se pita nešto iz Sarajeva, ja s druge strane smatram da ukoliko Sarajevo bude otvorenije nego na Koševu, da će nam to ići u prilog. Kako